Assalamu alaikum, rahmetullah, wabarakatuh. Evo jedna kraća reportaža iz Slovenije u ovom periodu koronavirusa. Trenutno se nalazimo ovdje kod jednog igrališta za djecu. I ono što je zanimljivo jeste da imamo ovdje jedan natpis na kojem je napisano, znači, da je zabranjeno okupljanje na ovom igralištu, i također imamo ovu traku ovdje koja ide i sve okolo, znači igrališta je postavljena tako da ne mogu djeca tu dolaziti. Tako da već vidimo da imamo određene posljedice trenutno ovog koronavirusa. Također, ono što možete vidjeti kad uđete u Sloveniju jeste da nema autobusa više na cesti. Naime, država je to zabranila, znači taj javni prijevoz je zaustavljen. Također, što možete vidjeti jeste da mnoge trgovine su zatvorene, nemoguće je kupiti, recimo, cipale, odjeću i tako dalje. Jedino su otvorene ove trgovine koje imaju životne namirnice. I čak te trgovine su napola otvorene. Čak u nekim trgovinama ne idu ljudi unutra u skupinama, nego idu jedan po jedan, odnosno pet ljudi može najviše biti u cijelom, znači, velikom shopping centru. Ono što je također država uradila jeste da trenutno nema nastave, znači svi vrtići, sve škole, univerziteti, sve je to sada zatvoreno. Bukvalno nastava se vodi preko interneta ili djeca moraju sama učiti. Ono što je također država uradila jeste da je svakome poslala ovakav jedan letak na kojem imamo najosnovnije informacije vezano za koronavirus, kako se zaštititi i tako dalje. Također, bolnice i ove zdravstvene ustanove, sve to je sada trenutno zaustavljeno, nemoguće je doći unutra osim znači stvarno neki žestoki primjeri i slučajevi. Tako da već vidimo, imamo već određene posljedice, i što je također zanimljivo jeste da su neke firme jednostavno zatvorile svoje radnje do daljnjeg, ali sve u svemu ja lično vidim da ima dosta isto pozitive. Iako sad kad odemo, znači, po mom gradu, recimo ja se nalazim na Jesenicama, ono što je zanimljivo jeste da imaš osjećaj kao da je nedjelja. Znači, iako je danas utorak, ti imaš osjećaj da je nedjelja jer je sve zatvoreno, restorani su zatvoreni, kafane su zatvorene, znači svaki objekt u biti gdje se ljudi masovno okupljaju su zatvoreni. Ali eto, znači, ja ipak gledam na ovo sve pozitivno, jer ono što je zanimljivo jeste da smo svi na istom, znači bez obzira na religiju, na svjetonazor, na političko usmjerenje, svi znamo, znači, da je ovo dobro za nas i da je potrebna je ta neke vrste karantena kako se ne bi virus širio. Tako da ima dosta pozitive i nisam do sada vidio nekoga da se buni ili da pravi neke probleme zbog toga što moramo ostati malo duže vremena kod kuće i što se ne smijemo toliko zadržavati vani i tako dalje. Eto, toliko od mene. Allah vam dao svako dobro, ostanite pozitivni. Kad tad proći će isto ovaj koronavirus, i to je to.